Znati vremensku prognozu u nas je od uvijek bilo važno ne samo meteorološko, nego i društveno pitanje. Meteorolozi su jednako ugledni kao i liječnici i odvjetnici, a postaju i prave televizijske zvijezde. U sutini kod muča, glavna je zvijezda 16-godišnji Ivan Šolić, strastveni meteorolog mater koji zna sve tajne ciklona i anticiklona. Njegove prognoze od usta do usta brzo obiđu cijelu sutinu, a internetom cijeli svijet. Zima u sutini tek riječki prolaznici i mladić zagledan u nebo s neobičnom spravom u ruci iz naoblake možete puno iščitati evo recimo sada je na naoblaka i e, znači da će ovdje uskoro biti fronta vremenom je priča nam bio fasciniran još kao dijete pa je dobio i nadimak vakula oduvijek ga je zanimalo zašto je u sutini mnogo hladnije nego u 30 km udaljenom splitu ja sam išao kao dijete sam išao leći na, spavati nakon vremenske prognoze obećao sam sam sebi da ću se potruditi, staviti neko znanje da jednog dana ovdje bude i klimatološka postaja, automatska metološka postaja i da ću za 30 godina znati kakva je klima u mom mjestu. Obećanje ostvaruje u Splitskoj gimnaziji Vladimira Nazora gdje se uključuje i u program GLOB u koji podatke o vremenu šalje 13.000 škola iz 100 zemalja. Osnovno znanje o meteorologiji stekao je u Splitskom pomorskom meteorološkom centru i udruzi Krometeo, a onda je uz financijsku pomoć općine Muč u Sutinu nedavno postavio i meteorološke instrumente. Prikupljeni podaci i Sutine idu izravno u svijet, a Ivanu to omogućuje i izradu preciznih lokalnih prognoza. E, sutra nas očekuje na oblačenje, Prema kraju dana odnosno kasno naveče, i slaba kišica su, i susnježica u višim pedjelima zagore od početka će početi padati snijeg ali će u četvrtak ujutro zbog pritjecanja dodatnog hladnog zraka i bure snježna granica lagano opadati pa bi u četvrtak snijeg trebala vidjeti čitava dalmatinska zagora no nije isključeno zaključio je u lokalnoj prognozi ivan šolić vakula da snijeg iznenadi i stanovnike uz obalu koliko su i prognoze točne usporedite za nekoliko minuta s našim profesionalcima.